HTC ova perjanica se sada odziva na novo ime, jednostavno ali pečatljivo 10. Ćao, ja sam Dejins iz Telesofta, a tema nam je HTC 10. HTC je odavno dokazao da izrađuje atraktivne telefone. Desetka ne odstupa od te tradicije, a metalno kućište sa novim dizajnom, pored atraktivnosti, donosi i ogroman osjećaj premium izrade. 5,2-inčni ekran donosi novu Quad HD rezoluciju u odnosu na Full HD prošlogodišnjeg modela. Svjetloća ekrana je dovoljna za normalan rad i prilikom jakog dnevnog svjetla. Saturacija je također na zavidnom nivou, tako da boje izgledaju odlično. HTC 10 dolazi sa očekivanim paketom jakog hardvera, Snapdragon 820 sa Adreno 530 grafikom i 4 GB RAM memorije. Prilikom korištenja uređaja i igranja imamo osjećaj grafičkog rada. Druga generacija Ultra Pixel kamere je tu, sa nešto manjom rezolucijom odnosno na prethodnika. 12 megapikselna kamera sa nešto većim pikselima daje nevjerojatno lijepe slike. 4K video već standard među smartfonovima. Prednja kamera ima 5 megapiksela što selfie zaljubljenici znaju cijeniti. Interna memorija za pohranu podataka je 32 i 64 GB, dok SD karticom taj prostor možemo proširiti do 200 GB. Mrežne opcije su također sve prisutne. Wi-Fi, NFC, 4G i Bluetooth. Carbon Grey, Topaz Gold i Glacial Silver su boje u kojima dolazi deseta. Android 6.0.1 Marshmallow je predinstalisan na uređaju. Pozdrav do sljedećeg videa.